지나오시오시에 오늘 불편했던 죄인의 이름을 인구 시간이나 모든 분들 골치를 비키고 모신 수고 주시옵소서. Javaj se Bože i da volimo Tvoju poduzeti i svima, a da poslani nam na Bože i javaj se. Slavite sveto ime njegovo, slava Otcu i Sinu i Duhu Svetu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Krist Isus nama posta mudrost od Boga i pravednost i posvećenje i otkupljenje. Gospodin Bog uši mi otvori, ne topim se niti guzmicah, leđa podmetuh onima što me udarahu i obranze onima što mi vragu čupahu. Iz duha Tvojim. Blagoslavio nas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Možimo u miru. Bogu hvala. Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje. Moli za nas. Prijestolje mudrosti. Moli za nas. Svi sveti. Danas ćemo govoriti o temeljima našega dominikanskog života i čitat ćemo iz temeljne konstitucije, evo glavne naglaske, što je zapravo dominikanac, koja je svrha dominikanskog reda. Zavjetovavši se na samostanski regularni život, posvetite proučavanju Božje riječi, navještajući u svijetu ime Gospodina našega Isusa. Red braće propovjednika koji je osnovao sveti Dominik, već od samog početka, kako je poznato, bio je ustanovljen posebno za propovijedanje i spasavanje duša. Zato neka se naša braća, slijedeći nalog svoga utemeljitelja, posvuda čestito i redovnički vladaju. Na nov se način predajemo u službu cijele crkve, kao oni koji su posve određeni za cjelovito navještanje Božje riječi. Živeći složno u zajednici, vjerni profesije evanđelskih savjeta, gorljivi u zajedničkom slavljenju liturgije, osobito Euharistije i božanskog oficija. Sljedeće što vidimo, zašto smo u samostanu? U samostanu nismo samo radi svoje
vlastite sreće. Nego kaže, evo tu na jednom mjestu u knjizi Konstitucija, da sve ono što radimo u samostanu trebalo bi služiti ljudima. Trebalo bi služiti spašavanju ljudi. Gospodine Isuse Hriste, molimo te da nam po ovome duhovnom čitanju, meditaciji, duša bude sve slobodnija od svakoga poroka i svakoga zla. Boj s duhom taštine. Sedmi boj vodi se s duhom taštine. On ima različite oblike, promjenjiv je i tanan. Njega i najoštrije oko teško može zapaziti i prepoznati. Utoliko je teže od njega se zaštititi. Od 6. časa vatije gospodin skriža žedan sam. Na moliku se skupljamo da hrate u njih žeđano. Od lijenosti nas nehaj ne naš spasitelju očuvaj. Gladova daj nam za tobom i gladne sobom nasjeti. Dok zamrze. Dičili smo se Bogom u svako doba. I Tvoje ime slavili svakda. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tako bijaše na početku, tako i sada i vazda. I u vijeke vijekova. Mišica im njihova ne donese pobjedu, već desnica Tvoja i Tvoja mišlo su me od mladosti tlačili, ali mene savladaše. Po leđima su moji morači orali, duge brazde povlačili, ali Gospodin pravedni i sječe užeta zlikovcima, nek se postide i uzmaknu. Gospodine, pohiti da mi pomogu. Isti moj Bog, Gospodine, smiluj mi se.
jer povazan vapim tebi. Hvalit ću te, Gospodine Bože moj, svim srcem svojim. Slavit ću ime Tvoje do vijeka, jer Tvoje ljubav prema meni ima izobilan. Ispregao si moju dušu iz Tebi se mi propovjednici utječemo,